Hrvatski radio obrazovni program четвър. ožujak je 1939. Vrhovni zapovjednik njemačke kopnene vojske Wehrmachta Feldmaršal Werner von Brauchitsch doveo nacističkog vođu Adolfa Hitlera u posjet Kumersdorfu, gdje je bio središnji poligon za testiranje novih njemačkih oružja. Tri godine prije Kumersdorf je posjetio Brauchitschov prethodnik Werner Freiherr von Frisch. Tamo mu je ekipa koja je radila na egzotičnom oružju raketi koju su nazvali A2 ili Agregat 2 predstavila svoje radi i zatražila dodatni novac za istraživanje istraživanje i novi poligon. Kumersdorf je bio premali za testiranje raketa i raketnih motora. Von Friš je, nakon što je saslušao što oni hoće, postavio samo jedno pitanje. Koliko novaca želite? Dobio je odgovor. 11 milijuna rajs odmah za novi poligon, još 6 milijuna za razdoblje od 1937. do 1939. I na to je još zatraženo 3,5 milijuna rajs godišnje operativnog budžeta. General von Frisch nije imao ništa protiv davanja tog novca. Godine 1938. on je smijenjen, naslijedio ga je von Brauhić, koji je kao i njegov prethodnik bio topnik i vrlo brzo on je postao oduševljeni pobornik raketnog programa. Ali novac dobiven od von Friša više nije bio dovoljan. Jedini način da se dobije više novca bio je da se sam Führer zainteresira za rakete. Jednog kišnog dana u trideset 1939. u Kumersdorf je u pratnji feldmaršala von Brauhića došao Adolf Hitler. Dočekao ih je general Walter Donberger, voditelj njemačkog raketnog programa. Kako je posjet prošao, opisao je Michael Neufeld u knjizi Raketa i Reich. Dvojac je pratio Becker i dočekali su ih Donberger, Thiel i von Braun. Firer je vidio paljenje motora od 300 i 1000 kg potiska, osjetio je njihovu tutnjavu koja je parala uši i vidio impresivne ispušne mlazove, ali njegov se izraz lica jedva promijenio kada je von Braun koristeći se presjekom rakete A3 objasnio funkcioniranje rakete na tekuće gorivo, Hitler je pažljivo slušao, ali je onda otišao tresući glavom. Pokusna demonstracija sustava vođenja za raketu A5 ostavila ga je jednako nezainteresiranog. Konačno, Dornberger je u manjem krugu ljudi Führeru opisao raketu A4. Tijekom ručka nakon te demonstracije Hitler je skupini dao samo sumnjivu pohvalu. Pa bilo je lijepo, Dornbergeru se cijeli posjet činio čudnim, ako ne i potpuno nevjerojatnim. Prijašnji svjedoci paljenja raketa tvrdio je bili su oduševljeni i poneseni tim spektaklom, a opet Hitler se činio jedinstveno neimpresioniran. Hitler je tijekom ručka još spomenuo da je još iz dana koje je proveo u Minhenu poznavao Maksa Valiera, austrijskog pisca i samoproglašenog astronoma koji je u svojim djelima popularizirao ideju putovanja na druge planete. Valier je poginuo u svibnju 1930. godine za vrijeme testiranja raketnog motora. Motor je eksplodirao i njega je pogodio komadić metala koji mu je probio aortu hitler je na ručku u Kumersdorfu opisao valjera kao sanjara činilo se da Hitler neće nimalo pomoći njemačkom raketnom programu Njemački raketni program nastavio se razvijati pod okriljem njemačke vojske. Njegov veliki pobornik bio je Hermann Göring, tada drugi čovjek nacističkog režima, koji je bio i na čelu nacističkog četvorogodišnjeg plana. Njemački raketni program dobio i novi poligon. Kumersdorf je bio premalen, pa se u Penemindeu na Baltičkom moru počeo graditi novi poligon. Dva dana nakon što su Velika Britanija i Francuska objavile nacističkoj njemačkoj rat zbog njezinog napada na Poljsku, general Walter Donberger otišao je kod Feldmaršala von Brauhića u vojni stožer u Cosenu pored Kumersdorfa. Na tom je sastanku von Brauhić potpisao zapovjed prema koje je projekt Penemunde punim imenom Vojni eksperimentalni centar, proizvodni pogon i konstrukcijski ured od najvažnijeg značaja za nacionalnu obranu. To je značilo da će raketni program imati prioritet pri nabavi za obranu važnih sirovina. Izgradnja Penemunda tražila je velike količine čelika i cementa krajem 1939. trebalo je osigurati taj materijal. Michael Neufeld piše. Ubrzavanje gradnje proizvodnog pogona uvelike je povećalo potražnju za čelikom. Kako bi se zadovoljila ta potražnja, fond Brauhić je dodao 4000 metričkih tona na mjesec svojoj postojećoj kvoti od 2000 tona, koju je dodijelio odjel za razvoj i testiranje oružja. U vrijeme kada je ta roba bila racionirana i sve manje dostupna, general Keitel, načelnik stožera vrhovnog zapovjedništva oružane sile, smatrao je nužnim za to dobiti Hitlerov pristanak. Prema kasnijem Dornbergerovom memorandumu, Kaitel je napravio grešku vezanu uz karakter oružja koje je razvijano u Penomindeu i to je dovelo do toga da je Hitler na taj projekt gledao kao nenužan. Kajtlova greška, ako je uopće postojala, bila je u tome što nije prenio s odgovarajućim oduševljenjem vjeru vojske u tu raketu. Nakon toga, 20. studenoga, Becker je tražio i dobio odobrenje od Führera da da prikaz raketnog programa. Nije to donijelo ništa dobra. Hitler je odlučio da se razvoj i proširenje moraju nastaviti kako je izvorno planirano, ali ne može dati svoje dopuštenje za ubrzano proširenje. General Walter Donberger kasnije će tvrditi da je Adolf Hitler usporio raketni program za dvije godine. Nacistički vođa jednostavno tada nije vidio zašto bi njemački raketni program dobivao toliko čelika na mjesec. Tek će Hitleru bliska osoba njemu skrenuti pažnju na raketni program i njegove moguće koristi. Albert Speer rođen je 1905. godine u Mannheimu. S 22 godine je postao arhitekt. Nakon što je 1930. čuo Hitlerov govor na jednom nacističkom skupu, upisao se u nacionalsocijalističku njemačku radničku partiju. Mladi i efikasni arhitekt tako je impresionirao Hitlera da ga je ovaj nakon što je postao kancelar imenovao za osobnog arhitekta. Hitler je volio o sebi razmišljati kao umjetniku za grandioznih građevina i stvaranje planova za preuređenje njemačkih građevina radova oduzimali su mu puno vremena. Šper je bio njegov omiljeni sugovornik i provoditelj tih zamisli što u djelo što u makete. Godine 1942. Hitler je tada 38 godina starog Špera postavio za ministra na i streljiva. Titula je kasnije proširena na ministar na i ratne proizvodnje. Ključnu ulogu u pridobivanju Špera za raketni program odigrao je njegov civilni upravitelj Werner von Braun. Richard J. Evans u knjizi Treći rajh u ratu piše. Posjetivši Penemin da je kratko nakon svog imenovanja za ministra na zajedno s generalom Fromom, Feldmaršalom Milhom i predstavnikom Mornarice, Šper je gledao prvo paljenje rakete na daljinsko upravljanje. Stutnjavom probuđenog diva, kasnije se prisjetio, raketa se sporo uzdizala s lansirne rampe, činilo se da za dijeli sekunde stoji na mlazu plamena i onda je surlikom nestala u niskim oblacima. Werner von Braun cvao je od sreće. Šper je bio duboko impresioniran ovim tehničkim čarobnjaštvom i tehničari su mu govorili o nevjerojatnim udaljenostima koje projektil može prijeći kada je minutu i pol nakon polijetanja rastuće zavijanje ukazivalo na to da je raketa padala u neposrednoj blizini svi smo se smrzli na mjestu. Udarila je u zemlju manje od kilometra od mjesta na kojem smo stajali. Nimalo ne iznenađuje da Hitler, nakon što je čuo o rezultatima toga pokusa, nije bio uvjeren da projekt ima budućnost. Ali njegova je prvotna sumnjičavost nestala kada ga je Šper 14. listopada 1942. izvijestio o prvom uspješnom pokusu, kada je jedna od raketa prevalila 190 km i pala samo 800 metara od svoje mete. Sada je na Hitleru bio red da bude oduševljen s potpunim zanemarivanjem stvarnosti, koja je postala očita i na drugim poljima, on je objavio da treba proizvesti 5000 projektila kako bi se lansirali protiv glavnog grada Britanije. Filmska prezentacija koju je napravio von Braun uvjerila je Hitlera da će raketa postati odlučujuće oružje rata. U kolovozu 1943. 12.000 ljudi radilo je na otoku usedom gdje je bio pokusni centar penemünde tada je tamo bio i maleni koncentracijski logor u kojemu su bili sovjetski i francuski ratni zarobljenici koji su se koristili kao ropska radna snaga. Saveznici su u kolovozu 1943. izveli prvi napad bombarderima na Penemünde. Tada je odlučeno da se proizvodnja preseli na sigurno. Ona je preseljena u planine Harcu Tiringi u stari Rudnik gipsa. Na izgradnji tog podzemnog postrojenja bit će angažirano na tisuće ratnih zarobljenika i zatočenika u koncentracijskim logorima. Broj onih koji su umrli od neljudskih uvjeta u gradnji i proizvodnji tih raketa brojat će se u tisućama. Pored rakete A4 proizvodit će se i leteće bombe. Godine 1944. to će oružje dobiti ime. Richard J. Evans piše. Prvo od tih oružja koje će biti upotrebljeno bila je bespilotna leteća bomba. Nazvana je uz Hitlerovo odobrenje V1. Tako ju je 17. lipnja 1944. nazvao Hans Schwarz van Berkel, novinar u Gebelsovom glasilu Das Reich. Ime je označavalo funkciju tog oružja kao sredstva odmazde prema saveznicima u znak osvete za razaranje njemačkih gradova savezničkim bombama. Slovo V znači Fergeltung, odmazda, ime koje je već odalo neizgovorenu pretpostavku da je njegova moralna svrha puno veća nego što će ikada biti njegova vojna učinkovitost. prvo oružje odmazde koje je lancirano protiv saveznika bila je leteća bomba V1. 13. lipnja 1944. prvi je V1 lanciran na Englesku. Do ožujka 1945. lancirano je više od 10.000 letećih bombi V1. One su odnijele na tisuće žrtava u Engleskoj i puno više žrtava u Belgiji. Max Hastings u knjizi Armageddon, borba za Njemačku 1944. 1945. piše.

Fau oružje izazvalo je veliki strah i jad među civilima Engleske i Belgije, ali vladarima Njemačke trebalo je biti očito da izbacivanje malenih tovara eksploziva s nedovoljnom preciznošću na neprijatelja ne može opravdati korištenje ropske radne snage, materijala i angažiranje izuzetno obrazovanih stručnjaka i tehnologije koji su bili potrebni da se stvore ti sustavi. Tehnologija je bila izuzetno napredna, ali bila je uzaludna. Oružje odmazde nije donijelo preokret. Tisuće ljudi stradalo od tog oružja, još su brojni ratni zarobljenici i zatočenici koncentracijskih logora poginuli u radu na stvaranju tog oružja. Čak i da su V1 i V2 upotrebljene protiv luka u Engleskom kanalu ili La Manšu, važnih za opskrbu savezničkih vojski na zapadu Europe, to čudesno oružje ne bi moglo promijeniti tijek rata. Ali raketa V2 bila je prethodnica svih današnjih raketa i projektila i kao i mnogo drugih slučajeva, želje za istraživanjem i upotrebom u mirnodopske svrhe bila je prvi korak prema stvaranju razornog oružja. Priča o V2 počinje s planovima leta u svemir, govori Ante Radonić. Kao i inače, kad je riječ o razvoju znanosti i tehnike, uvijek na neki način nađe se vojna primjena. A kako vojska uvijek ima više novaca od nekog drugog, a ovaj drugi često i nema uopće nikakve nema novce, onda vojska naravno ima upravo tu financijsku mogućnost, takav budžet da može razvijati takva nova sredstva. Zanimljivo je zapravo da kad je riječ o raketama, to je sve počelo sa entuzijastima premda su rakete za vatromet bile upotrebljavane još prije više od 2000. godina od strane starih Kineza, a u 13. stoljeću su čak na neki način, jedan primitivan način, upotrijebljene i u ratne svrhe. Međutim, moderna raketa je raketa na tekuće gorivo. I zanimljivo je da su zapravo ljudi na raznim stranama dolazili do nekih sličnih rješenja. Naime, pojavili su se ljudi entuzijasti koji su maštali o tome da čovjek jednog dana leti u svemir. I došli su na ideju da je upravo za to potrebna raketa i to rakete na tekuće gorivo. S jedne strane imamo ruski znanstvenik iz Kaluge, jer je u Kalugi najviše djelovao Konstantin Tjolkovski, kojeg ono mnogi smatraju i ocem astronautike, koji je postavio teoriju, ali nikad nije imao dovoljno novaca da bi sam napravio neke rakete, ali istovremeno slične ideje je imao i njemački inženjer, fizičar, Herman Obert, koji je zapravo postavio također temeljne teorije, ali je radio puno i praktičnih dijelova, pa onda američki Robert Godard, koji je još tamo 1919. godine objavio jednu knjigu na temu leta rakete kroz svemirski prostor i ne samo da je bio veliki teoretičar, nego je zapravo dosta radio sa raketama i on je zapravo prvi 1926. godine lansirao prvu raketu zapravo na tekuće gorivo. U listopadu 1929. u Berlinu je održana premijera filma Žena na mjesecu režisera Frica Langa. Na pročelju velikog kina Ufa Palas bio je veliki plakat koji je prikazivao zemlju i mjesec, zvijezdano nebo iza njih te veliku raketu koja leti između zemlje i mjeseca. Znanstveni savjetnik tog filma bio je Herman Obert, znanstvenik koji je počeo studirati medicinu, ali je nakon izbijanja Prvog svjetskog rata unovačen u Austro-ugarsku vojsku i nakon ranjavanja počeo je proučavati astrofiziku. Još za vrijeme trajanja rata napravio je nacrt rakete na tekuće gorivo i poslao ga svom zapovjedniku koji je nacrt proslijedio Ministarstvu rata. Ono ga je odbilo kao fantaziju. Obert je nakon rata pokušao doktorirati na sveučilištu u Heidelbergu s radom o raketama. Sveučilište odbilo rad, a on ga je 1923. na svoj trošak objavio pod naslovom Raketom do planeta. Još je netko te 1929. razmišljao o raketama. Bio je to potpukovnik Karl Emil Becker, vojnik sa doktoratom iz strojarstva i načelnik ocika 1 vojnog odjela Njemačke vojske za testiranje na oružanja, koji je bio zadužen za balistiku i streljivo. Beke nije razmišljao o letu prema drugim planetima. Njega su rakete zanimale jer se uopće nisu spominjale u sporazumu iz Varsaja kojim je završio prvi svjetski rat. On je stavljao velika ograničenja za njemačku vojsku, ali u njemu se nisu spominjale rakete. Bio je to početak vojnog zanimanja za to novo oružje. I onda tamo, recimo, 1927. godine u Njemačkoj osniva se jedno društvu za astronautiku, gdje su mladi ljudi već bili, naučili, čitali su knjige Hermana Oberta. Herman Obert je u Njemačkoj imao, imao važnu ulogu upravo zato jer je objavio teoriju o, o letu rakete, plus toga što je radio eksperimente. I onda iz tog raketnog društva u Njemačkoj puno toga se dalje razvijalo. Ali ti ljudi koji su osnovali Njemačko raketno društvo, oni su voljeli surađivati s drugim znacenstvima u svijetu. To je bilo do 1934. godine, a on onda je Hitler zapravo zabranio tim ljudima da komuniciraju sa svijetom, jer tada je zapravo stiglo naređenje da oni koji su Njemačkoj bave raketama, da to može biti samo u okviru onog dijela vojske koji na neki način nagleda to. Znači, ne može se više niko u civilistvu baviti raketama. I onda mnogi članovi tog Njemačkog stranačkog društva su se razišli, a neki su na neki način prihvatili tu mogućnost da rade za vojsku. I tako zapravo pod okriljem njemačke vojske je zapravo počeo rad na raketi koja je kasnije uporabljena za raketu V2. A zapravo V2 ili ta letjelica za odmazdu raketa za odnazdu FOV-2, ona je službeno nosila oznaku A4, kao agregat 4, jer oni su eksperimentirali počešću od agregata 1, dok nisu došli do agregata 4, i tu je veliku ulogu naravno digrao Werner von Braun. A Werner von Braun je zapravo, nekada možemo reći, srođivo je sa Obertom i asistirao je zapravo Hermanu Obertu. Na kraju je zapravo Werner von Braun postao glavni. On je dakle, došao na kraju u Penemide, bazu gdje je bio Walter Donberg, koji je zapravo rukovodio svim tim, ali je von Braun bio glavni, glavni onako mogli reći, glavni menadžer za rad na toj raketi koja je za Njemce bila zanimljiva upravo koja je jedno oružje, opet da bi mogli gađati znači iz njemačkog teritorija, da bi mogli gađati prvenstveno London i onda, onda i druge gradove. Dvije su ključne osobe za razvoj raketnog programa nacističke Njemačke, Prva je Walter Robert Donberger, koji je 1914. s 19. godina stupio u njemačku vojsku. Časnički čin dobio je sljedeće godine. U prvom svjetskom ratu zarobila ga je francuska vojska. Nakon sklapanja mirovnog sporazuma u Versaju pušteni iz zatočeništva i ušao je u 100.000 ljudi veliku novu njemačku vojsku, Reichswehr. Godine 1925. vojska je Donbergera poslala na školu za tehnologiju u Charlottenburgu. Tamo se on specijalizirao za balistiku i magistrinu Raspoređen je za Bekerovog pomoćnika u odjelu za balistiku i streljivo. A 1932. postavljen je za voditelja istraživačke postaje Zapad u Kumersdorfu. Tamo je s drugim ključnim čovjekom nacističkog raketnog programa počeo rad na raketama. Tog drugog čovjeka ovako opisuje Richard J. Evans. Rođen 1912. godine, mladi Werner von Braun odrastao je u konzervativnoj nacionalističkoj obitelji. Njegov otac izgubio je posao u državnoj službi zbog potpore kapovom puču iz 1920. i nakon toga postao je bankar. Godine 1932. stariji von Braun postao je ministar poljoprivrede u reakcionarnoj vladi Franca von Papena, ali izgubio je taj posao kada je Hitler došao na vlast. Desničarska politika starijeg von Brauna ipak je dala sinu niz stajališta koja su mu lakim učinila ulazak u službu nacističke vlade. Nakon studiranja strojarstva na tehničkom sveučilištu u Berlinu i završetka doktorata u primijenjenoj fizici na raketama na tekući pogon, Werner von Braun dobio je sredstva od vojske i ratnog zrakoplovstva i uspostavio je pokusni poligon u Penemünde, u udaljenoj divljini plaža, močvara i dina na sjevernoj obali otoka Uze doma, na obali Baltika, gdje je njegov djed prije mnogo godina provodio odmor loveći patke. Ušavši u nacističku stranku 1937. i u SS tri godine kasnije, von Braun je imao preporuke, veze, šarm i karizmu, potrebne da uvjeri vojsku da poveća sredstva koja su odredili za ovaj nevjerojatni projekt. Pored svog znanja, von Braun je bio još po nečemu bitan za raketni program nacističke Njemačke. On je bio ključan u privlačenju novog ministra naoružanja Alberta Špera, koji je postao oduševljeni pobornik raketnog oružja. A Šper je bio ključan za to da je Hitler konačno postao zainteresiran za rakete. Treba reći da Verne von Braun je bio opet čovjek koji kao mlad čovjek, kad imao 13 godina dobio je na poklon daleko ozor, počeo promatati nebo i von Braun je zapravo maštao tome da se jednog dana napravi raketu za let u svemir. I za vrijeme rada u Penemindeu jednom je sa nekim društvom sjedio negdje onako u nekom, rekli bi, kafiću i von Braun je bio iskren i rekao je, kaže, rekao je, kaže, meni raketa zanima samo da bi jednog dana zapravo ljudi mogli letiti u svemir. I jedna osoba je to zapravo dojavila Gestapu i Gestapo je uhapsio i von Brauna i njegovog suradnika. Međutim, optužili su ga za sabotažu, zato što on priča da, mora, da ga raketa samo zanima za let u svemir i glavni šef Penemindea Walter Dornberger je zapravo izvukao obratio se Gestapu i je von Brauna i njegovog suradnika jer kaže von Braun mi je bitan, bez njega ne može, ne može napraviti neki važan posao i tako se von Braun izvukao iz zatvora. A inače, von Braun za njega kažu da je dosta recimo kriv što tisuće zarobljenika koji su radili na, na sastavljanju rakete FAU-2 su bili jako slabo ishranjeni, bolesni, i znači puno ih je, je stradalo. To se stavlja onda nekako na teret Werner eh, Pomravnu, koji je bio na neki način šef za, za taj dio gdje, gdje su se rakete sklapale. Bilo je se građeno negdje preko preko tisuća raketa FAU-2, lansirano ih je negdje preko tri tisuće, preko tisuću ih je bačeno u London. Ali stvari u tome što su oni uzeli rat zarobljenike najviše je bilo zarobljenika iz rusije iz poljske ali bilo je iz nekih drugih zemalja ali bilo je i nijemaca koji su bili poslani na prisilni rad tako da tisuće i tih radnika je zapravo radilo na sastavljanju tih dijelova, dijelova rakete ali oni su bili zaista u lošem stanju jer morali su jako puno raditi a slabo su bili ishranjeni vladali su bolesti tako da zapravo neki podaci kažu da je zapravo puno više je stradalo takih radnikov, nego šta je stradalo ljudi, ki so ubijeni zaradi recimo pada rakete, same rakete Falkba. Kraljevsko zrakoplovstvo poslalo je 18. kolovo za 1943. skoro 600 bombardera u napad na Penemünde. Postrojenja za proizvodnju raketa nisu razorena, ali su oštećena i odlučeno je da se sve preseli na sigurniju podzemnu lokaciju. Za taj posao trebalo radne snage i sada se u sve uključio SS Heinricha Himmlera, koji je odredio Hansa Kamlera za posao pronalaska nove lokacije i izgradnju novog postrojenja. Kamler je također bio inženjer, vodio je građevinski odjel SS-ovog ureda za ekonomiju i administraciju. Prije dolaska u raketni program bio je zadužen za izgradnju logora za istrebljenje u Auschwitz-Pirkena u Majdaneku i Belzecu. Kamner je za mjesto gdje će se raditi novo postrojenje odabrao rudnik gipsa pored grada Nordhausena u planinama Harcu-Tiringiji novi je proizvodni centar dobio naziv Mittelwerk. Za izgradnju SS je koristio zatočenike koncentracijskih logora i ratne zarobljenike. Richard J. Evans piše. Kako bi se obavio građevinski posao, SS je osnovao podlogor koncentracijskog logora Buchenwald, znan kao radni logor Dora. Do listopada 1943. 4000 zatočenika, većina njih Rusi, Poljaci i Francuzi, radili su u rudniku raznoseći i kopajući stijene, miješajući i lijevajući beton. Do kraja studenog broj zatočenika na tom radu se udvostručio. Ne obraćajte pažnju na cijenu u ljudskim životima, objavio je Kamler. Umjesto da se potroši vrijeme i novac na gradnju baraka u koje bi se izvan rudnika smjestili zatočenici, kako je ranije zamišljeno, Kamler je naložio da se zidom ograde tuneli od broja 43 do 46 i tamo smjestio zatočenike u drvene krevete na četiri kata. Vlažna atmosfera hladnih tunela, gdje temperatura nikad nije prelazila 15 celzijevih stupnjeva, učinjena je još gorom zbog stalne prašine koju je stvaralo razaranje stijena. Nije bilo odgovarajućih sanitarnih prostorija, opskrba vodom nije bila dovoljna i zatočenici se nisu mogli prati. Priručni toaleti sastojali su se od velikih bačava za naftu, pripiljenih na pola s drvenim daskama položenim preko bačava. Jedna od omiljenih šala SS-ovih čuvara bila je da dođu zatočenicima sleđa dok su sjedili na tim daskama i gurnu ih u njih. Zatočenici u logoru Mittelwerk Dora radili su do 15 sati na dan. Cijelo vrijeme bili su u rudnicima kojima su odjekivale eksplozije i udarci strojeva i alata za bušenje i kopanje. Bili su gladni, žedni, prepuni ušiju na vlažnom i hladnom. U tunelima i rudniku bili su skoro cijelo vrijeme. Izlazili su na svjetlo dana jednom tjedno kada su dolazili na prozivku. U ožujku je pored rudnika morao biti podignut krematori kako bi se spalila brojna tijela zatočenika umrlih na tom prisilnom radu. Tek u svibnju podignute su barake izvan rudnika i tunela kako bi se u njih smjestili zatočenici koji su radili na raketnom programu. Do kraja rata 60 tisuća zatočenika prošlo je kroz Mittelberg Doru. Od takvog rada umrla ih je trećina naravno tu je još bio f 1 samo što f 1 zapravo nije bila raketa, nego je to bio zapravo jedan, mogli bi danas reći, jedna krstarića raketa. Dakle, f 1 je bio jedan, jedan dakle, bespilotni, jedna bespilotna mlazna letilica gdje je bio dosta jednostavan mlazni motor, takozvani impulsni mlazni motor i Fau jedan je zapravo bila prva takva krstarića raketa, trebala je proći još desetljeća dok ta krstarića raketa ne dobije neku modernu ulogu kao što je krstarića raketa dobirala veliku ulogu u Poznatom Zaljevskom ratu. Dakle, Fau jedan je imao, imao domet od oko dvjesto pedeset km oni su kasnije htjeli u zadnjoj varijanti taj domet povećati i to je bila letjelica koja je bila teška preko dva tone koja je morala imati posebnu, posebnu rampu na kojoj je klizila u koso da bi mogla postići određenu brzinu prije nego što započne samostalan let i ta zapravo leteća bomba V1 i odigrala veliku ulogu, oni su izgradili preko 30.000 tisuća tih letećih bombi. A zašto su zapravo prišli gradnji leteće bombe V1? Pa zato da bi mogli iz Njemačke, a i iz drugih prostora koje su Njemci osvajali, da bi mogli gađati prvenstveno London, a i neke druge gradove. Tako su dosta gađali grade u Belgiji. Tako da zapravo, iako je V1 bila na tehnologiji koju su mogli savjenci raditi, ali Njemci su sve to dosjetili da upravo im treba takva jedna letilica mlazna V1 s kojom će oni moći znači gađati druge gradove. V1 bio je lakši za proizvodnju i spaljivanje. Do kraja rata bit će ih ispaljeno više od 22 tisuće. Ispaljivala ih je flak pukovnija 155. V1 bio je lakši za presretanje i obaranje. Mogli su ih oboriti protuzrakoplovni topovi i zrakoplovi. Kako bi se V1 učinio ubojitim, u eksploziv je dodano sredstvo trialen, mješavina aluminijskog praha izuzetno osjetljivog na pogodke metkom ili granatom. Ideja je bila da ako V1 bude pogođen iz zrakoplova, da eksplodira i da krhotine pogode zrakoplov koji ga je oborio. V2 bio je puno složenije oružje. Prvo je Hitler naložio da se položaj za njegovo ispaljivanje utvrde ukupanim bunkerima. U Vatenu je u ljeto 1943. počela gradnja bunkera širokog 60 metara i visokog 21 metara. Od toga je 6 metara bilo ispod zemlje. Za taj bunker trebalo 120 tisuća kubnih metara betona. General Donberger bio je za pokretne baterije koje bi ispaljivale raketu s dobro maskiranog mjesta. Na kraju došlo je do kompromisa. Uz Vaten bit će formirana tri mobilna bataljuna za ispaljivanje V2 raketa. Horst Bog u sedmom tomu edicije Njemačka i drugi svjetski rat piše. Rakete su bile uskladištene u poljskim skladištima, gdje su također bile i održavane, ako je bilo potrebno i popravljane, te naoružavane bojevim glavama odvezene su na položaje za lansiranje i postavljene uz pomoć takozvanog vozila Majler, koje je imalo hidraulički uređaj za podizanje. Tek su tada rakete napunjene gorivom. Dovođenje na položaj i testiranje trajalo je 60 minuta, punjenje gorivom još 15 minuta, kao i podešavanje uređaja za ciljanje. Kod trenutka dolaska na mjesto za lansiranje do ispaljenja trebalo je u prosjeku 90 minuta. Suprotno od prijašnjih pretpostavki, jedinice A4 raketa nisu ovisile o čvrstim položajima za lansiranje. Asfaltirane ceste, pjeskovito tlo ili kamenom popločene ceste mogle su služiti kao podloga za lansiranje. Čistine u šumi zaštićeno od vjetra bile su idealne lokacije, kako zbog prikrivanja, tako i zbog stabilnosti u vrijeme lansiranja. Vodovi za lansiranje mogli su napustiti te položaje u roku od 30 minuta. Ta mobilnost zajedno s dobrim maskiranjem učinili su te jedinice gotovo sigurnima od napada iz zraka. Inače, treba reći da raketa V2 to jest, agregat 4, bile je zapravo prva moderna raketa, možemo reći raketa modernog vremena, jedna prava raketa na tekuće gorivo, koja je bila zapravo kasnije okosnica za daljni razvoj raketne tehnike. Ne? Jer f 2 je bila raketa koja je bila visoka 14 metara, široka 1,65 metara, ona je imala masu od gotovo 13 tona, i ona, ona je na vrh rakete koji je bio dugačak 2 metra, to je bila zapravo bojeva glava koja je imala skoro 1000 kilograma. Onda dolazi jedan dio dužine negdje metar i pol, gdje su bili mjerni instrumenti, to su bili recimo električni žiroskopi koji su so osiguravali određeni položaj rakete u letu, pa onda treba reći, dolazi jedna sekcija dužine 6 metara gdje su bile spremnice. U jednom spremniku je bio etilni alkohol, ali pomiješan s vodom. 75% bio alkohol, 25% bila voda i onda tekući kisik kao oksidator. I onda na kraju dođe još jedan dio dužine negdje 4,5 metra gdje je bio raketni motor i pumpe za, za, dovod goriva. Tako da ta cijela raketa je bilo jedno, jedno veliko dijelo. Ali moram reći jednu stvar. Raketni motor Tog agregata 4 2 Ta raketni motor je bio čudo tehnike u to doba, jer je naime upravo samo gorivo moralo procijetati kroz cijenke motora, da se motor hladi, pošto je njegova radna temperatura bila preko 2500 stupnjeva Celsijusa. Brzo nakon početka drugog svjetskog rata, britanski pomorski ataše u Oslu dobio anonimno pismo u kojem su se nudile njemačke tehnološke tajne. Anonimni ponuditelj nije tražio novac, samo je htio da se u programu bbc za Njemačku napravi malena promjena, kako bi se objavilo da je britanska strana voljna primiti te tajne. To je učinjeno i nakon toga je u Atašeo poštanski sandučić stigao maleni paket. Njegov je sadržaj došao u London 4. rujna 1939. U njemu su se nalazile razne informacije o tajnim njemačkim znanstvenim programima, uključujući kratku informaciju da se u mjestu Penemunde testiraju rakete dugog dometa. Taj izvještaj postao je poznat kao izvještaj iz Osla i njemu se nije baš vjerovalo. Dio britanske obavještajne zajednice smatrao je da je riječ o lažnim informacijama podmetnutim kako bi one vezale značajne obavještajne resurse. Ne zna se tko ga je poslao, britanskom pomorskom atašeu. Možda je to bio Heinz Heinrich Kumerov, komunist i antinacist kojeg je kasnije uhapsio gestapo i koji je u jesen 1943. umro u gestapovom zatvoru. Nitko nije obraćao pažnju na većinu podataka iz tog izvještaja sve do 1942. Martin Middlebrook u knjizi Napad na Penemunde piše. U prosincu 1942. dodatne informacije došle su u London, ovoga puta iz Štokholma. Danski kemijski inženjer koji radi u Berlinu slučajno je čuo kako profesor iz Berlinske visoke tehničke škole razgovara s njemačkim inženjerom o raketi koja se testira pored Svindemündeja, koja sadrži pet tona eksploziva i ima maksimalni domet od 200 km. Nakon neopreznog čavrljanja njemačkog profesora uslijedio je mjesec dana kasnije izvještaj od pouzdanog neutralnog izvora, u kojem se po imenu spominjao Penemünde, te pokusno paljenje raketa i nova tvornica za proizvodnju tajnog oružja. Čak ni to nije bilo dovoljno da potakne cjelovito obavještajno istraživanje. Tek u ožujku 1943. nakon sada čuvenog razgovora u ozvučenoj sobi između dva njemačka ratna zarobljenika visokog čina, generala von Tome i Kryvela, bivših kolega iz pohoda u Sjevenoj Africi, probudila se britanska obavještajna zajednica za opasnost koju su predstavljali Penemünde i njegove rakete. Njemački generali ponovno su se nakon duge odvojenosti susreli u logoru za ratne zarobljenike u okolici Londona i Fontoma, koji je nešto znao o njemačkom raketnom programu, izrazio je svoje iznenađenje da još nisu čuli eksplozije i da raketni napadi na London još nisu počeli. Obavještena služba britanske vojske obavijestila je vojni vrh o sadržaju razgovora između generala Fontome Cruevela. Dvadeset tri dana nakon njihovog razgovora izvještaj o njemu stigao je do britanskog premijera Winstona Churchilla brzo je odlučeno da se imenuje osoba koja će koordinirati prikupljanje informacija o njemačkom raketnom programu. Odabran je Duncan Sandys, konzervativni zastupnik u parlamentu i financijski tajnik u ratnom uredu. Počeli su stizati i drugi izvještaji o njemačkom raketnom programu. Među njima i oni koje je poljski pokret otpora prikupio od Poljaka koji su bili na prisilnom radu na tom raketnom programu, kao i od danskih ribara koji su ribarili Baltiku. Na kraju je Kraljevsko ratno zrakoplovstvo poslalo nekoliko špijunskih zrakoplova tipa Moskito u let nad Penemundeom. Ukupno je bilo tih pet letova, od 20. svibnja do 26. lipnja 1943. Iz snimljenih fotografija bilo je jasno da se nešto veliko događa na otoku Uzedom. Prvi let, problem let rakete V2 nije bio uspješan. To je bilo u lipnju 1942. godine. Međutim, prvi uspješan let V2 je bio 3. listopada 1942. I druge godine, a inače prvo gađanje Londona je bilo u rujnu 1944. godine. Moram reći, iako su saveznici bombardirali postrojenja prvo u Penemendeu pa kasnije drugdje, uvijek su Njemci zapravo imali nekoliko mjesta gdje su zapravo izrađivali rakete V2, gdje su ih slapali i tu su oni nevjerojatno uspjeli da, da evo sve tamo do veljače 1945. oni su uspjeli koristiti rakete, znači V2, kao njihovo dakle, oružje od Oni su imali razloga zašto su koristili alkohol, jer on se mogao dobivati iz krumpira. A inače, bio je problem narodnoj Njemačkoj nabaviti neka druga goriva. Oni su znali za neka druga goriva. Tu su bili kemičari koji su to dobro poznavali. Međutim, bila je stvar u tome kako što lakše nabaviti znači neko gorivo. I inače su imali problema za razne stvari, jer naravno trebalo im je sirovina, tako da treba reći da zapravo iako su Njemci imali jako velike planove, oni ne bi mogli puno tih novih planova ostvarivati zbog toga što jednostavno nisu imali potrebne sirovine za rad na većim rakete, jer oni su imali u planu čak da rade dvostepenu raketu koja bi mogla dosjeći SAD, američke države. Dakle, oni su imali su razne, razne ideje, ali naravno sve je to bilo ograničeno i na svu sreću je ovo da su zapravo saveznici na vrijeme zapravo obavili svoj posao, tako da su prvo onemogućili Njemcima da rakete V2 lanciraju s onih područja van, van Njemačke, a kasnije su eto uništili sva posrednja u Njemaškoj. Prva leteća bomba V1 pala je na englesko tlo 13. lipnja 1944. godine. Zvuk koji ste čuli pratio je let te leteće bombe. Kada je on prestao, to je značilo da je V1 krenuo ponirati i da uskoro slijedi eksplozija. V1 je zbog tog zvuka dobio nadimak Doodlebug po malenom automobilu koji je u vrijeme drugog svjetskog rata pretvoren u traktor koji je proizvodio sličan zvuk. Ali nakon V1 došlo je opakije oružje. Martin Middleburg piše. U jutro u petak 8. rujna 1944. dogodila se žestoka eksplozija ispred kuće broj 13 u ulici Stavili u Čizviku u zapadnom Londonu. Kada su se spustili prašina i krhotine, pojavio se na ulici krater 10 metara širok i 6 metara dubok. Tri osobe koje su živjele u blizini ubijene su, 17 ljudi ozlijeđeno. Stanovnici Londona navikli su se na njemačke bombe, nedavno i na leteće bombe, ali ovoj eksploziji nije prethodila sirena za uzbunu i nitko nije čuo ni zvuk njemačkih bombardera, ni poseban zvuk motora leteće bombe. Na te su zvukove u tom razdoblju rata posebno pazile sve uši u Londonu. Mnogi su ljudi ipak odmah nakon eksplozije čuli neobični, odjekujući dvostruki bum odmah i malo kasnije poseban šišteći zvuk. Fenomen u Čizviku pripisan je pokvarenom glavnom plinskom vodu. Vlasti nisu pokušavale zanijekati to objašnjenje, ali eksploziju u Čizviku izazvalo je tri četvrtona eksploziva stavljenog u nos velike rakete, koju je lansirala njemačka topnička jedinica iz nizozemske udaljene 320 km. Dvostruki bum koji se čuo nakon eksplozije bio je zvuk nosa rakete koji probija zvučni zid, a šištanje koje je uslijedilo stvoreno je kada se raketa koja se obrušavala, putujući više od 3000 km na sat, probila kroz gušći zrak na koji je naišla kada se približila zemlji s visine veće od 80 km. I V1 je imao određeni sistem pomoću instrumenata i pomoću visinom mjera i pomoću tlaka zraka da održava određenu visinu i onda je bio na neki, on imao jedan, F1 je imao jedan mali propeler koji se vrtio i to je bio kao neki sat. Oni su kasnije pokušavali staviti neke satove pomoću kojih su mogli tempirati u koje vrijeme će V1 pomoću svojih kormila prebaciti se u, u ono planiranje da, da, odmah naglo počne padati prema dole Obično u tom trenutku kad se, kad se V1 okrenuo i počnuo obrusio se prema tlu, u tom momentu se spontano motor gasio i tako se znalo u recimo Londonu, ako se čuje zvuk koji stane, to znači da sad projektil pada i onda on velikom brzinom, jer inače je V1 letio sa brzinom negdje od blizu 600 km na sat. Ali V2 je imao puno savršeniji način jer V2 imao znači, žiroskope koji su točno održavali određeni, određeni položaj s time da naravno kad je riječ o FAU-2, vi niste mogli precizno pogoditi neki vojni cilj. Nego ste morali cijeli grad izabrati. Znači, velika je bila mogućnost greške. To je bilo ono, recimo, dvadeset km na jednu i drugu stranu to je bila velika mogućnost greške zato ako se gađao grad niste znali da li će past na stambene zgrade da li će past u bolnicu ili na školu jednostavno niste mogli precizno gađati određena vojna mjesta nego ste gađao se grad znači velika je bila znači, greška velika je bila nepreciznost tih projektila pa tako upravo i rakete znači HV-2 nakon rata Dornberger i von Braun u svojim izjavama procijenili su da su postrojenja u Penemünde koštala oko 300 milijuna zlatnih maraka. Sredinom 44. postrojenje imalo mjesečne troškove od oko 13 milijuna maraka. Treći rajh platio je oko 450 milijuna maraka za oko 6000 raketa. Na te troškove dolazili su troškovi lancinih postrojenja, uvježbavanja topničkih jedinica, troškovi tvornica za tekući kisik, bunkera za skladištenje. Michael Neufeld u knjizi Raketa i treći Reich procjenjuje da je otprilike dvije milijarde maraka potrošeno za raketni program u nacističkoj Njemačkoj. Ako se te marke pretvore prema zlatnom standardu tog vremena, 4,2 marke za dolar, to nije najtočniji tečaj, za raketni je program Treći Reich potrošio oko pola milijarde američkih dolara, vrijednost dolara je iz drugog svjetskog rata. Projekt Manhattan, izgradnja atomske bombe, koštao je dvije milijarde dolara. Michael Neufeld piše. Takva usporedba čini skoro suvišnim objašnjenje zašto je raketni program Njemačke vojske u vojnom smislu bio bez vezarija. Čak i ako se usporedi s angloameričkim konvencionalnim strateškim bombardiranjem, rezultati V2 jadni su. Ukupni eksplozivni teret svih ispaljenih raketa A4 bio je jedva veći od jednog zračnog napada kraljevskog zrakoplovstva. Želje da se nanesu žrtve stanovništvu u savjesničkim zemljama, prije svega u Velikoj Britaniji, nisu ostvarene. Između 12. lipnja 1944. kada su počeli napadi letećom bombom V1, dožujka 1945. kada su završili napadi V1 i V2, 5823 leteće bombe i 1054 raketa V2 ispaljeno je na Englesku. 71% ispaljenih V1 dosegnuo Englesku, od njih je manje od 50% dosegnulo svoj cilj. Od raketa V2 ispaljenih na London, samo je njih 38% palo na njega. Na Belgiju je od rujna 1944. dožuka do 45. ispaljeno 8661 oružje odmazde. Samo je na šire područje Antwerpena ispaljeno 1832 V1 i 663 V2. Protuzrakoplovna obrana Saveznika nad Belgijom strušila je 2183 V1. U Engleskoj je poginulo od V1 i V2 8.938 osoba. Preko 90% tih žrtava stradalo je u Londonu. Od oružja odmazde u Engleskoj je ranjeno 24.504 osobe. U Belgiji, uglavnom u Antwerpenu, od tog je oružja poginulo 6.448 ljudi, ranjeno ih je 22.524. Ali, kroz koncentracijski logor Mittelberg Dora, prošlo je oko 60.000 ljudi, zatočenika koncentracijskih logora i ratnih zarobjenika, Najmanje jedna trećina njih nije preživjela rad na gradnji postrojenja za proizvodnju te rakete. Danjih 8200 ratnih zarobljenika umrlo je uglavnom od gladi u postrojenju cement, tunelima koji su kopani u austrijskim Alpama. Malo je tko odgovarao za te žrtve. Britanske vlasti jedno su vrijeme držale Donbergera u zatvoru jer su mu namjeravali suditi za civilne žrtve nastale bombardiranjem oružjem osvete. Ali od toga se odustalo nitko u raketnom programu nije odgovarao za pogibiju ratnih zarobljenika i zatočenika u logorima druga značajna stvar proizašla iz tog programa bila je ta da je većina stručnjaka iz tog programa vrlo brzo našla nove poslodavce govori ante radonić i onda naravno, kad je početkom 1945. godine bilo jasno da će Njemačka izgubiti rat, Vene von Braun se tajno dogovarao sa svojim suradnicima, razmišljali su da li ostati u Penemindeu, pa onda čekati da, da dođu Rusi, pa se njima predati, ili otići na jug, i predati se Amerikancima, odlučili su da se predaju na jugu. I vidio je sve dobro do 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 dogovoreno. Von Braun je preko svog brata dogovarao sastanak sa saveznicima i onda naravno to je bilo jako dobro organizirano, da, da su preko stotinu znanstvenika, ali tu je bilo još puno osoblja, za stotine ljudi, tehničara, stručnjaka osoblja koji su onda uz pomoć saveznika prebačeni u države. Interesantno, neke stvari su odnijeli samo jedan dan prije nego što će na to područje do e, oči tadašnji Sovjetski savez jer je taj jedan teren baš trebao je pripasti po ugovoru Jalti, trebao je pripasti Rusiji. Međutim, evo, oni su uspjeli sve to odnijeti što su mogli odnijeti. Tu je bila i naravno i bogata arhiva sa nacrtima o razvoju raketa, što je Wernher von Braun dao da se to čuva nekim tunelima, pa onda rekao da onda se to prebaci u Sjedine američke države. A interesantno je bilo kad su oni pokupili svu tu opremu i dijelove za raketu i dijelove za izradu. Toga je bilo 341 vagon u željeznici koja je to sve vozila u Antwerpen, onda je brodom sve to išlo u New Orleans i onda je prebačeno u Novi Meksiko, tako da su oni imali, Amerikanci su imali dijelove za nekih 80 raketa f 2 gdje su oni njih te, te, rakete testirali i na taj način su Amerikanci vježbali usavršavali raketnu tehniku da bi onda mogli dalje razvijati balističke projektile, jer je 2 zapravo bio prvi praktično balistički projektil. I Sovjetski savez je također odveo određene inženjere i stručnjake i dijelove raketa FAO-2, tako da su onda i oni, i za njih je 2 bio početak gdje su onda oni mogli nastaviti tu raketu razvijati i na osnovu nje raditi znači, druge, druge modele. Slušali ste emisiju Povijest četvrtkom. Tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimio Toni Bertović. Uredio i vodio Dario Špelić. Hrvatski radio 2023. godina.